Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović i ministar branitelja Tomo Medved sastali su se s članovima udruga proizašlih iz Domovinskog rata na tradicionalnom godišnjem susretu u Lukežima na Grobniku. I ovo je bila prilika da se prisjete stradalih suboraca iz svog ratnog puta. Uz to na ovaj način nastoje doprijeti do mladih naraštaja te ih podsjetiti na zločine i stradanja. A danas se Hrvatska više ne bori sa oružjem u rukom, danas se Hrvatska brani sa ovoga znanjem. I zato poručujem da mladi krenu sa jedan drugačiji način da se školuju, na taj način će najbolje braniti Hrvatsku. Mi smo izborili se, a oni su sada da ide ta Hrvatska naprijed. Spremni smo ponuditi hrvatskom društvu normativne dokumente koji će stvoriti pretpostavku da se hrvatski branitelji i stradalnici Domovinskog rata vrednuju na odgovarajući način. A evo, jako mi je drago biti tu na mojoj rodnoj Grobnišćini. Drago mi je susresti se s dragovoljcima Domovinskog rata. Kao što znate, ovdje se nisu vodile neposredne ratne operacije, niti ovo područje bilo ugroženo vojno, ali Grobničani su stali na branik domovine.